S nama je Mislav Kolakušić, sudac Trgovačkog suda u Zagrebu. Dobrodošli. Dobar dan. Sud u Londonu je prema riječima Ante Ramljaka priznao Lex Agrokor. Što to znači za Sberbanku koja nije mogla aktivirati mjenice pred hrvatskim sudovima upravo zbog Lex Agrokora? Pa tu se ne radi o aktiviranju mjenica, tu se radilo o primjeni Lex Agrokora i o nekim drugim stvarima, dakle ispričavanju roll-upa. Londonski sud je naravno da je priznao, pa roll-up tako zvani je, radi se oko milijardu eura potraživanja koji propisuje da se priznaje i da se postupa po njemu po engleskom pravu, anglosaksonskom pravu, a ne po pravu Republike Hrvatske. Dakle, on je priznavajući nadležnost sudova u biti priznao svoju nadležnost. I o tome se tu radi. Svaka druga odluka je naravno uopće nije bila dolazila u obzir. Nadalje, tko su vlasnici obveznica? Ko je agent? Iz koje države dolazi agent koji raspolaže svim obveznicama Agrokora? Ponovno iz Engleske. Sve je jasno, sve razumljivo. Kako komentirate činjenicu da je izvanredna uprava odbila potraživanja Sberbanke, ali je prihvatila ona revizorske kuće Baker Tilly? Pa kad odbijete potraživanje vjerovnika koji je kreditor, koji vam je dao novac, čije potraživanje imate u svojim knjigama, svi se moramo upitati što je to, kako je to moguće. Ja ne vjerujem da postoji država osim Republike Hrvatske u kojoj bi bilo moguće osporiti takvo potraživanje. I to iz kojih navoda? Ne iz navoda zato što novac nije dan i zato što to potraživanje nije osnovano, nego zato što taj vjerovnik traži i osporava primjernu Lex Agrokora. Pa to je izvan zdrave pametni, a u svakom slučaju izvan razine svakog dostojanstva i svakog prava. I kako onda Sberbanka može reagirati? Pa Sberbanka će ići, prvo moramo znati što znači kad vam se ospori potraživanje. Tu povjerenik ima dvostruku korist. Znači. Dvostruku korist. Dakle, Sberbanka i ostali ukupnom potraživanju, ne znam, 16 milijardi kuna, 2 milijarde i nešto eura, su izbačeni uopće iz odlučivanja u nagodbi. Dakle, oni uopće neće moći odlučivati niti o svojim, niti o tuđim potraživanju. Netko može odlučiti da se njihovo potraživanje otpiše do nule. Druga enormna korist, kod tako visokih sporova, osporavanja, vode se parnični postupak u kojima je svaka radnja odvjetnika 125 tisuća kuna. Tu će biti stotine, a možda i tisuće radnji. Na kojim sudovima? Stotine, na sudovima u Republici Hrvatskoj. Ali, dakle, Agrokor angažira punomoćnike koji vode desetine ili stotine tih sporova, svaku radnju je on njima dužan platiti 125 tisuća kuna. Da li na kraju oni uspjeli s tim osporavanjem ili ne, njima je potpuno nebitno. Oni će to morati isplatiti. Dakle, dvostruka korist. Izbacili ste prave i stvarne vjerovnike, a s druge strane još ćete moći izvući par milijardi kuna na trošak. Evo sad kad smo malo prije razgovarali, rekli ste da postoji vrlo jednostavna formula kako riješiti cijeli taj rašomon. Kako biste ga vi razriješili? Pa taj rašomon, dakle, od prvog dana govorim isto. Nikada nije smio biti donesen Lex Agrokor. Nikada. Nikada. Imali bismo predstečajni postupak Konzuma i to bi bilo to. Priča bi završila. Konzum bi naravno nastavio poslovanje kao i sve ostale tvrtke tijekom predstečajnog postupka i ništa se ne bi dogodilo. Dakle, zdrave tvrtke bi nastavile poslovati. Banke nikada ne bi išle u aktivaciju jamstava zato što to banke ne rade nikada niti građanima, tako niti pravnim osobama. Zašto? Sve banke, svi kreditori žele izvući pa makar još jednu ratu. Pošto su to zdrave tvrtke, one bi bez ikakvih problema mogli sudjelovati u otplati tih jamstava za Konzum. A Konzum bi normalno nastavio raditi, dakle tu bi možda došlo do otpisa smanjenja nekog broja dućana. Ništa se ne bi dogodilo. Ovako sve odlazi. Sve. Vode, zemljište, novac, sve. Hvala što ste bili naš gost. Molim.